Dobar dan, pratite vijesti. Vijeće suda Bosne i Hercegovine danas je proglasilo krivim 13 pripadnika organizirane grupe u predmetu Bojan Cvijan i drugi, te ih osudilo na ukupno 101 godinu i 8 mjeseci zatvora na temelju optužbe za krivična djela iz oblasti organiziranog kriminala. Bojan Cvijan je osuđen na 20 godina zatvora, Marko Krajišnik na 18, Ane Skurbegović na 15, dok su ostalima izrečene zatvorske kazne od 1 do 8 godina. Cilj operacije je bio otkrivanje i procesuiranje počinitelja najtežih kaznenih djela i nositelja organiziranog kriminala u Sarajevu, Istočnom Sarajevu i diljem Bosne i Hercegovine. Osumnjičeni koji su bili meta akcije sačinjavali su multietničku zločinačku organizaciju, čiji kraci su djelovali u oba BH entiteta. Dodano je da su svjedoci rekli nešto što nisu rekli. Kako god, to je sudska odluka. Ona nije pravosnažna i naravno da ću se žaliti. Poduzet ću sve što mogu kao branilac njegov. Ono što sam ja zapazio u obrazloženju predsjedavajućeg vijeća, bilo je par kontradiktornosti koje sasvim sigurno će branioci iskoristiti u žalbenom postupku. Ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine Ismir Jusko i ministar pomorstva, prometa i infrastrukture Republike Hrvatske Oleg Butković danas su svečano položili kamen temeljac za početak radova na izgradnji mosta na rijeci Savi kod Svilaja, općina Odžak. Riječ je o velikom infrastrukturnom projektu na koridoru 5C kojim će biti povezana autocesta sa bosansko-hercegovačke i hrvatske strane rijeke Save. Dužina mosta je 640, a širina 29 metara sa betonskom čeličnom konstrukcijom, koja je teška oko 5000 tona. Cestovna infrastruktura bit će tema i sutrašnjeg sastanka lidera SDA, SBB-a i HDZ-a. Bakir Izetbegović, Fahrudin Radončić i Dragan Čović sastaće se u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine. Prema riječima Čovića, na sastanku će biti razmotrene sve mogućnosti koje podrazumijevaju intenziviranje izgradnje i što većih ulaganja u putnu infrastrukturu u zemlji. Sastanku će prisustvovati i ministri državnog i federalnog nivoa. Ministar financija i trezora Bosne i Hercegovine Vjekoslav Bevanda i ambasador Holandije Jurijan Krak ozvaničili su danas početak trogodišnje tehničke saradnje kojem će biti omogućena edukacija službenika, konsultantske i studijske posjete, održavanje seminara te razmjena dokumentacije među ministarstvima financija dvije zemlje. Ovakav vid svestrane saradnje omogućen je nakon što je potpisan memorandum o razumijevanju o tehničkoj saradnji za razdoblje 2016. do 2019. godine između Ministarstva financija naše zemlje i Holandije. A državni ministar financija Vjekoslav Bevanda potpisao je danas još dva memoranduma i to sa potpredsjednikom Saudijskog fonda za razvoj Jusufom Ibrahimom Al-Basamom. Memorandum vrijedan 10 miliona dolara namijenjen je za gradnju i opremanje istraživačkog instituta Kralj Selman bin Abdulaziz na Univerzitetu Sarajevska škola za nauku i tehnologiju. Potpisan je memorandum o razumijevanju za grant u iznosu od 1 milion eura za gradnju 55 kuća u Srebrenici i nabavku poljoprivredne opreme. Govorim ovdje o dva projekta. Jedan projekat koji se odnosi na Srebrenicu, to je grant sredstva kojim se podržava održivi povratak u općini Srebrenica. Vrijednost je 1 milion eura u protivvrijednosti, namijenjeno za obnovu 55 kuća i nabavku potrebne opremine. 1 milion eura u ovakvom vremenu za općinu Srebrenica je velika grant donacija koju ćemo mi iskoristiti transparentno i usmjeriti tamo onima kojima to i najviše treba. U Hrvatskoj su počeli pregovori oko formiranja nove vlade. Jučer, kasno i za podne, sastale su se delegacije HDZ-a i Mosta. Nakon prvih razgovora izrazili su zadovoljstvo, a naredni sastanak najavljen je za ponedjeljak. Cilj naših današnjih razgovora bio je prije svega pojasniti 7 točaka koje je Most predstavio uoči izbora. Mi smo danas dogovorili da će naši stručnjaci određene aspekte pojedinih od ovih pitanja tijekom sljedećih nekoliko dana razmijeniti što nacrte zakonskih prijedloga, što razjasniti pojedina pitanja koja zahtijevaju malo šire konzultacije.
Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker poručio je da budućnost Evropske unije nije ugrožena odlukom Britanije da napusti blok, apelujući na London da što prije pokrene proces razvoda. Juncker je naveo da Evropska unija poštuje istovremeno žali zbog odluke Britanije, ali da unija kao takva nije pod znakom pitanja. Također istakao je da i dalje stoji njegova konstatacija od prošle godine da nema dovoljno Evrope i da nema dovoljno unije. Prema njegovim riječima, dešava se da se prednost daje nacionalnim interesima. Evropske integracije ne smiju da se povinuju nacionalnim interesima. Evropa ne smije da postane bezlična masa. Mi želimo da gradimo. Želimo bolju Evropu. Narodna kuhinja Stari grad od danas obustavlja prijem kurbanskog mesa. U saopćenju za javnost navodi se da je uprava tu odluku donijela zbog relativno visoke temperature za ovo doba godine, a na sugestiju kantonalne sanitarne i veterinarske inspekcije. Kako je pojašnjeno, prilikom preuzimanja kurbanskog mesa od sugrađana primijećeno je da su pojedinci držali meso izvan frižidera koje kuhinja ne smije koristiti. I za kraj kratko o vremenu, sutra u Bosni i Hercegovini će preovladavati sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Poslije podne će biti slabih lokalnih pljuskova u zapadnim, centralnim i istočnim područjima. Vjetar slab do umjerene jačine južnog i jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura između 10 i 19 stepeni, a najviša dnevna između 25 i 31 stepen Celzijusa. Toliko u vijestima, hvala na pažnji i lijep pozdrav!